U klupku mog života možete pronaći preko 260 naslova. Zbirka je ponajviše biografskih pripovjedaka u kojima autorica iznosi žive, dinamične, a poprilično i nostalgične crtice iz života karakterističnog za prethodna desetljeća ovih krajeva. Knjiga je pisana i za starije generacije koje će se nostalgično prisjećati svoga sličnog života. Tako su i oni živjeli. A mlađi će se čuditi takvom načinu života. Dok oni koji dolaze bit će jedna muzejska vrijednost. Međutim, nije cijela knjiga takva. Ona ulazi i u novije vrijeme. Sama se mi je produživala. Nisam ni mislila da će je produživati, nego se ona sama dužila, a u cijeloj knjizi proteže se nit mojeg života. Knjiga je ovo koja čuva tradiciju i kulturu jednog kraja i jednog vremena koje polako, ali sigurno iščezava, ali iz kojega možemo crpiti i učiti mnogo toga vrijednoga. Mogu reći da sam je doživjela kao dragocjeni dar. Dar koji je autorica Mara Pavić, kći Livanjskog podneblja, posvetila svome zavičaju, obitelji, prijateljima i mnogim drugim dragim ljudima. A autorica je u jednom teškom životnom trenutku svoju bol zbog gubitka drage osobe pretočila u intelektualni rad i skoro za 1 godinu sagradila jedan divni spomenik na svoje prošle dane. Predstavljanje knjige održano je simbolično u školi u kojoj je autorica provela svoj radni vijek. Meni je izuzetno drago da smo imali priliku ugostiti Maru Pavić, moju razrednicu, moju učiteljicu koja je u ovoj školi 40 godina radila, otišla u zasluženu mirovinu. Njen rad je uvijek bio prepoznat kroz njene nagrade, kroz posvećenost djeci. Pored svega što je napravila kao učiteljica sa djecom i sa svim uspjehima koje je imala kroz školu, zaista je imala izvrsne uspjehe, velike nagrade osvajavala sa djecom. Ovo je nešto znači što je, ajmo reći, zaokružilo njen rad. Ja se nadam da ovo neće biti jedina knjiga. Možda će naći inspiraciju u nečem dobrom i napisati još možda neku knjigu. 10 poglavlja zanimljivog sadržaja zasigurno će okupiti široku čitateljsku publiku, a za koju godinu biti vrijedan pečat nekih prošlih vremena.